GPS moderate. Niš, kren. Pa dokud dođe? Dokud me prati? Neću puno mijenjati brzine. I sad idemo tu. Glavom možeš snimat, kojiš? Evo desno je ovu crkvicu, tam svetlište. Thank you.
smetlište ovdje uzgajaju. Šta god. Užas. Tam je smetlište, ovdje uzgajaju neš. Grozno. Čuje se neki tut. Ja bih rekao da je to ovaj amortizer. Amortizer. Za brzine. Thank you.
Ide? Koliko tu kuća može doći? Koliko ovdje kuća može doći? Lijeve se dobro ide. Pa ćemo pogledat. Idemo dobro inače. Novi aerodrom.
sam se prebacit naslaku sa svog bajka na ovaj. Ovo je prošlo blizu. Prošlo blizu mene. Kažem, nisam se sjetio sa svog skinut preslaku i stavit ga ovdje.
vrlo malo je auti. Ščitarjevo, gdje drugo? A tam vjerojatno imaju klupice i to. Koliko je bilo? 12 km? A prošli smo prek pola, sigurno. Ide, kaj te stigla u usponu. Thank you.
da, do bicikla, ja? Kažeš, do bicikla je. Kaj tu aerodrom? Tu će valjda slijeta to, tu. Ali ovo mi izgleda stara neš. Više nije tako. Helic su već zgrada i kuća obnovljene. A ovo je onak. Ima fasade. Tu zadnja kuća si ovak. Niko ti ništa ne može reći. To je negdje oko 10 km sad se počneš znojiti. Ono do bunda kad se ne oznojiš ništa. Tak. Ono do bunda kad i nazad se ništa, to ti je... Kaj je to ono? Gotovo, ajde pješke još da ideš do bunda kad i nazad, nešto si napravio. Ali... Bunak je nazad na biciklu ti je 4 zamaha. Kad se gore može voziti.
kužim, to nije. Možda ima za pješake. Dobar, dobar. E, sad imamo ispriječati. Sada mi Bošku location. Ovo tu zemljište. U, ima ih tu koliko hoćeš. Kaj kažeš? Može. Može, kreni, aj. Ti si tu.
Evo sad ću. To odlično izgleda. Evo ga, spušta se. Gledaj tu. Evo ih. Jedu guže. Thank you.
E to aerodrom ima dva sljetišta. Dva sljetišta. Dvije piste za sljetanje. I ova druga, ova na kojoj ovaj sad sljeće. Misliš? A nije ista. Baš ću pogledati. Nije samo to. Ok, se ne mre ući. Gdje je ulaz? Tu gdje jesi sad, ovdje tu stavno ulazi. I trebalo bi biti kao otvoreno, da mi stavno ulazi. A ulaz je isključio... Isključio u radno vrijeme, ali sad je radno vrijeme. Jel i nije? Od 1. svibnja do studenog, subota i nedelja. Znači, nema sad. Sad ovo... Pa imamo tu klupicu, kaj ti kaži? Hajmo na klupicu.